Prve ljetne zrake sunca najavljuju novu sezonu u Osječkom zoološkom vrtu za koju su se ondje dobro pripremili i posjetiteljima spremili nekoliko noviteta. Ovo je nova nastamba za crne makake. Ona je prošle godine smo počeli raditi i ove godine u petom mjesecu je u biti gotova i puštena je, ajde recimo, puštena u pogon, znači konačno smo prebacili naše majmune koje su bili u neadekvatnim uvjetima u jednu krasnu novu nastambu koja ima ogroman vanjski prostor, veliki unutarnji prostor i isto tako se može i vidjeti, znači unutra i vani, znači iako majmuni budu vani, i unutra po zimi ili po kišnim danima se isto mogu vidjeti. Gledati ih možete sa novouređenog mjesta za odmor, takozvane tvrđe u Zološkom, gdje od nedavno možete pojesti i picu. To je ta staza pristupna, to smo uspjeli se dogovoriti da nam se da kocka iz tvrđe pa da je na taj način spasimo ili recikliramo. Ovdje je nekoliko novih sadržaja za posjetitelje. Pa ovo je prvi pizza aparat u biti u gradu koji biti kroz 3 minute vam napravi picu od brašna i vidljiv je cijeli proces kako se pravi pizza. Kad su noge odmorne, a želuci puni, nastavite li šetnju, put će vas odvesti do nekih starih, ali i novih stanovnika. Ove godine su nam došli somalijski divlji magarci. To je najrjeđa vrsta kopitara, ima ih svega 1800 u svijetu, što u zoološkim vrtovima ili u divljini. Tako da nam je jako drago da je Osječki zoološki vrt postao, ajde da kažem, vlasnik te dvije jedinke. Uređena je i ograda kod žirafa za potpuni doživljaj ovih prekrasnih životinja, a kuju se i planovi za blisku budućnost. Možemo najaviti da će se ove godine krenuti raditi slavonsko selo u biti gdje bi trebalo biti znači, domaće životinje naše od krava, koza, ovaca, svinja, u biti sve ono što smo mi nekad mogli vidjeti na selu, a današnja djeca sve manje imaju priliku to vidjeti, tako da bi to je jedan projekt koji bi trebao uskoro krenuti. No prije toga mališani će uživati na već tradicionalnoj ljetnoj školi Osječkog zoološkog vrta, koja će početi u 7. mjesecu i trebala bi trajati cijeli 7. mjesec, tako da će naši mališani moći doći u zoološki vrt i naučiti o životinjama, o bioraznolikosti, o važnosti selekcije otpada do raznih stvari, znači do nekih radionica gdje će praviti hranu, hraniti životinje. Sve u svemu zoološki vrt u Osijeku očekuje uspješan ostatak godine. Ova godina je počela i ako se nastavi tako bi trebala biti isto rekordna i to za dobar broj. Za sada imamo oko 10.000 ljudi više ove godine nego prošle godine u ovo vrijeme.